Visoke planine razdvajaju primorski dio Hrvatske od nizinsko-bržuljkastog. Ovaj gorski predio Hrvatske između Like i Slovenije, Jadranskog mora i Panonskog niskog pokuplja naziva se Gorski kotar. Krajolik Gorskog kotara čine visoke planine, planinske rijeke, potoci, jezera i kraška polja. U ovim krajevima klima je planinska, ljeta su svježa, a zime duge i snježne. Tim uvjetima prilagodili su se i bilje i životinje koje nalazimo u ovom podneblju. Pa posebno smo zadovoljni što smo uspjeli pokrenuti drvnu industriju, odnosno bivšu tvornicu pokustva iz stečaja. Grad je kupio na licitaciji pilanu i pokrenio proizvodnju. Godinu dana je grad kao takav vodio tu proizvodnju. Oblikovna likovna radionica Plemenitaš je umjetnička neprofitna organizacija. Pomislili ste na trenutak da se nalazimo u nekoj tradicionalnoj kući. Nije tako. Mi smo u turističkom uredu. Kako ste došli na ideju da turistički ured napravite ovako drugačiji nego što su ostali? Bundevijada, jedna od najpoznatijih manifestacija ovih krajeva. Vjerujem da znate što je to bundeva, no bundeva u različitim dijelovima Hrvatske nosi i različit naziv. Negdje se zove bundeva, tikvanja, kuvajnica. Evo, nalazimo se u Kamačniku, izletištu Kamačnik. Volimo reći da je to ipak naša najznačajnija turistička destinacija grada Vrbovskog. Kamačnik je kraško vrelo rječice, rječica koja u svojoj dužini jahale konje. No, mi smo išli u rafting. U današnjoj emisiji provjerit ćemo kako je to i što se sve može vidjeti i kakav je doživljaj. E, sad kada smo se ukrcali u čamac, okay, ili kako se već to, kako se naziva uopćenito? To je raft čamac. Evo ga, kada smo se... Raft čamac za 6 osoba plus kiper. Gospođa Ankica, pripremit će nam ručak tradicionalni za ove krajeve. Što ćete nam pripremiti? Evo ovako, danas ćemo imati nešto za vas možda neobično. Juhu od koprive. Nikako sam se prepala. Čim sam vidjela tu koprive, onako ne znam da li ćete nas šibati s njima ili ćemo to jesti. I to ćete jesti. Danas ćete jesti koprivu. Ako vas bude jako peklo, vi ćete. Folklor ovog kraja, sve ono što spada u folkloru, u kulturno nasljedstvo, bilo to što se tiče kulinarstva, nošnje, pjesme, jezika, da se ne zaboravi, evo, pa na neki način po naše domaće, kad bi rekli, pod geslom naj se nigdar ne pozabi. Neka ipak ostane negdje zapisano da je taj Severin takav kakav je kajkavski. S tim pjesmama, s tom nošnjom i taj dio severinski u koji spadaju ne samo Severin, to je centar znači našeg mjesnog odbora, odnosno i mjesnog odbora Veliki Jadr Ćosinj.